Noć kazališta je program koji zajedno sa svim drugim kazališnim kućama, ne samo u Hrvatskoj, nego i šire, organizirao HNK Ivana Plemenitog Zajca. Taj dan u slavlje kazališta i kazališne umjetnosti. Svi programi koji su tada na repertoaru su besplatni, kazalište se otvara cijelome gradu, a mi smo se još potrudili taj program za današnji dan nazvati Kazalište u radu. To znači da osim evo, jednog klasičnog programa, to je opera u foajeu, osim tog koncerta, sve drugo što su danas naši gledatelji mogli vidjeti jest kako radi naše kazalište. Gledali su danas u 13 sati, gledatelji koji su se naravno prijavili, probu nove verzije predstave Orašar u koreografiji Ronalda Savkovića. Nakon toga organizirali smo obilazak svih kazališnih prostora, našu već tradicionalnu turu po kazalištu. U 19.30 publika će moći vidjeti probu predstave Hrvatsko glumište. A čitav dan, pored ovih posjeta, bilo koncertu opere u foajeu, bilo posebnim probama, trajao je naš program Diplomirani gledatelj, naša posebna publika, naši partneri u ovoj sezoni, naš peti ansambl, kako smo ih nazvali. Gledao je kako Oliver Frljić u predstavi Hrvatsko glumište postavlja svjetlo, znači takozvane probe svjetla ili svjetlosne probe, a moći će vidjeti i probu predstave Hrvatsko glumište, upravo ti naši diplomirani. Ostala sam bez teksta. Uistinu jesam. Vrlo izazovno, intrigantno, baš me zanima što će biti dalje. Pa ja sam inače se udružila u ovu grupu diplomiranih gledatelja, pa pratim ove sve dosadašnje grupe upoznavanja sa kazalištom, sa radom, rasvjete, dramaturgije i prvenstveno bilo razgledavanje kazališta. Ja sam bila domaćin na razgledu kazališta koji je trajao evo i to naše druženje skoro sat vremena. Publika imala prilike nešto čuti o povijesti kazališta, neke vrlo važne datume, vrijeme kada je kazalište izgrađeno, koje su sve poznate osobe bili u našem teatru u Čini. Bio je Mascagni, znači poznati italijanski skladatelj, i bila je Sara Bernard na vrhuncu svoje slave, izvala je u našem riječkom kazalištu Damu s kamelijama. Enrico Caruso, poznati svjetski tenor, volimo se pohvaliti da je započeo karijeru u riječkom kazalištu. Prošetali smo do gledališta, pričali smo o tome kako nastaje neka predstava, gdje je prostor za orkestar. Zatim su imali prilike vidjeti zborsku dvoranu, orkestralnu dvoranu i ponovo, znači, vratili smo se gledalište gdje je publika još i sada ima prilike vidjeti jedan vrlo interesantan postav, jer smo sve prostore kazališta oživjeli sa rekvizitima iz predstave, dijelovima scenografije i tako dalje. Također interesantna informacija je publici bila koliko je dugo trajala izgradnja kazališta. Inače, kad radim razglede, postavim često puta pitanje, dobijem odgovor bar 10 ili 15 godina, ali to je bilo u jednom rekordnom roku, to je bilo samo dvije godine, 1883. do 1885. godine. Pa mi pokušavamo objasniti svima i ovima koji nas napadaju s lijeva i s desna da je kazalište nešto puno više od same predstave, ali izgleda su i ljudi koji se profesionalno bave kazalištem i oni koji ga neprofesionalno kritiziraju nesvjesni toga. Ja mislim da je ovo jednako vrijedno što je večeras publika bila na probi predstave, kao da su došli na predstavu, da ovo što radimo ispred kazališta je također dio našeg programa i naše kazalište. Nadam se da će oni koji glupo toliko već ponavljaju da to nije kazalište, konačno shvatiti da to je kazalište par excellence.